네, 니까자네 스파와 나스코스코이 클루피 트와야 무드라 글라와 이 코사 코버자와 우뇨이 세 나슬라 sva glupost svijeta, što po školskoj tabli svaki dan šeta. Dva oka djetinjasta ispod gustih pramenova vide svud i svašta, a pomalo su đavolasta. Dva uha slušaju što usta vragolana. Na školskoj pauzi svojim drugarima pričaju.